Oni su kreativni, radišni i vrlo iskusni. Riječ je o arhitektima grupe Sangrad i AVP, čija je misija stvarati inovativna i prikladna dizajnerska rješenja koja doprinose društvu i okolišu. Pokrivaju cijelu lepezu arhitektonskih područja, a bez obzira na veliki broj nagrada i postignuća, konstatiraju da se ljudi arhitektima vrlo rijetko obraćaju za pomoć. Nažalost, kod nas je to obraćanje uvijek tradicionalnog tipa, da li neko nekoga poznaje ili ne, i onda upravo preko tih poznanstava na neki način se dolazi do individualnog klijenta. Vrlo često i sami misle da znaju nešto napraviti. Vjerojatno dobar dio njih zna što hoće, koje je njihovo viđenje. Međutim, provesti to kroz prostor, uvijek je dobro tražiti profesionalca u svemu. Najveći razlog zašto se ljudi ne obraćaju arhitektima je strah od velikog troška, no u Sangradu i AVP uvjeravaju nas kako unajmljivanje arhitekata nije nužno veliki trošak. Ako čovjek plati određenu svotu za projekt, ta svota je uvijek na neki način ovoga isplativa. Zašto? Zato što će arhitekt napraviti i onu početnu fazu, znači od idejnog projekta pa do izvedbenog projekta. On će proći sve te projektantske faze i završit će svoj posao sa troškovnikom. I preko ponuda na taj troškovnik čovjek će znati s koliko novaca treba baratati. Toplice Sveti Martin, škola Tituša Brezovačkog, bazeni u Slavonskom Brodu i Adamovcu, obrtnički centar u Blatu te tvornica kalcita u Gospiću samo su neki od njihovih značajnijih projekata koji pokazuju širinu njihova rada, a slijedi ih još mnogo. Od trenutnih projekata jako nam je drag škola i vrtić na Kajzerici. To je prvo bitno zamišljeno kao međunarodna škola, francusko-njemačko-hrvatska škola i francusko-njemačko-hrvatski vrtić. Kod javnih građevina ipak moramo voditi računa da je to objekt koji je prije svega stalno posjećen, znači u stalnom na neki način opticaju s jedne strane. S druge strane, radi se o gomili ljudi koja prolazi kroz takve objekte. U ovom, kad govorimo o školama, onda su to najmlađi za koje je ta briga, kako bih rekao, beskreno bitna i važna. Ne? Jedan od najvećih projekata na kojem rade je potencijalni simbol Katara. Tijekom, prije i nakon svjetskog prvenstva 2022. u Kataru se napravi jedan element, jedan muzej koji će biti prvi muzej na svijetu nogometa i da će koristiti najnovije tehnologije što se tiče i fasade i što se tiče interijera, u smislu da neće biti tipičan muzej. Muzej će biti u obliku kugle, s obzirom na to da je simbol Katara biser, a njegova fasada upijat će sunčevu svjetlost koju će projicirati na večer u smislu reklama, pa čak i prizora iz utakmica. I kako Katar koristi nove tehnologije, u Hrvatskoj stanje baš i nije takvo. U Hrvatskoj mislim da još uvijek je rano. U zapadnoj Europi to se već vide i ono, recimo ima već 20 godina da se tako razvije. Tu još uvijek rano, ali će se sigurno mijenjati jer zakone su drugačije. Uvoz, izvoz tih proizvoda koji su još uvijek skuplji u Hrvatskoj će biti, ajmo reći, da ćemo moći to iskoristiti u tim zgradama. Jedan od većih razloga zašto se ljudi i dalje ne okreću novim tehnologijama i obnovljivim izvorima energije je svakako novac. Obično kod obiteljske kuće ljudi duže vremena planiraju tu investiciju i onda već znaju točno koji budžet imaju, kupili su neku parcelu ili su možda naslijedili. Danas je dosta aktualno, odnosno moderno razgovarati, odnosno primjenjivati ove nove izvore energije. Tako da, primjer, ja dosta kuća radim na moru i tamo je gotovo pravilo da svi potrošnu toplu vodu pokušavaju raditi preko solarnih panela i na taj način rješavaju opskrbu potrošnu toplom vodom. Već smo nekoliko puta napomenuli kako se obnovljivi izvori energije, iako u početku relativno skupi, dugoročno i itekako isplate. Ako i dalje niste sigurni, u ovu arhitektonsku tvrtku možete doći i s određenim budžetom, pa na konkretnom primjeru vidjeti možete li obnovljive izvore energije uklopiti baš u svoj projekt. S obzirom na niz rastućih pitanja o legalnim i nelegalnim objektima, najbolje je odmah na početku obratiti se za pomoć arhitektu i na taj način smanjiti troškove, a nekada već bude prekasno.